ćemo 20 cm prije zadnje ruke i to je ujedno i donje ruke. Okay. Dovoljno da on ide gore. Ja sam izaći to biti malo dobro. Meni je dovoljno vez. Ne, ali je. Možemo mi dobiti honorar kao momci? Ništa nema. Ni ja nisam još ništa dobio za ovo. Ne, više prema na lijevo. Ovako. A tako će biti. Dobro ovako. Ja bi išla još malo na lijevo. Nešu. Sjetlosna instalacija dišeš na toj fasadi upravo dokazuje neku vrstu bačenosti u situaciju i očekivanje interaktivnosti sa prostorom, sa situacijom. Ta interaktivnost je upravo modernost djela. Dakle, djelo nije... Kako se to zove? Dišeš. Dišeš, pa ja vidim da je, ali kako je to, šta je to? U institucionaliziranom prostoru, što znači i zatvorenom prostoru, tipa galerija, muzej, nego se ono boji za javni prostor. Umjetnički rad, ovo umjetnica, ovo je crno na jahni. Je! I glavno to... Čekaj da se poda. Ano. Iđe se poda sunca. Prvi rad u javnom prostoru postavljen je u Strausbergu. On je stajao 2 godine i onda je, mislim, zatvorena ta izložba, taj projekt. Nakon toga slijedi natječaj, odnosno rad u javnom prostoru u Eisgarnu. Dan danas stoji, to je u Austriji. Nakon toga je postavljen rad u Dubravi, u Zagrebu, ispred vrtića Medo Brundo. Istina, imamo i više svjetla u SC-u. I prošle godine je postavljen u Dürnsteinu, isto tako jedan moj rad, isto u Austriji. S obzirom da rad ima namjeru da propituje grad, da propituje kao tekst, kontekst u kojoj je stavljen, čini mi se više nego značajnim mjesto i način na koji se je ovaj rad izložio, to jest oprobao. Iz više smjerova on ulazi na odličan način u razglednicu grada. Dakle, i nekome koji je u tramvaju, i nekome koji je u kolima, i nekome koji je pješak. Odabir lokacije je vrlo važan u slučaju ovog grada. I mislim da je tu glavni dio odradio Saša. Dakle, mislim da je on jako dobro odabrao lokaciju. Meni osobno je bilo važno da je rad blizu, dakle da priđe građanima, da je blizu recimo stajališta, tramvajskog stajališta, što u ovom slučaju imamo, i da ne govori iz visoka. Ovo ostalo je, dakle, Saša, ja mislim, savršeno odabrao. Ovoga smimare, on doslovno pada ispod krošnji, dakle iz te strane je vidljiv, vodili smo računa o svemu tome. U ovom projektu, odnosno nositelj projekta koji se zove 1% za umjetnost ili Arts Duplicate, i htjela bih reći da je zapravo se radi o platformi skupu
prikupljamo informacije, razmjenjujemo mišljenja o tome kako regulirati područje, recimo, umjetnosti u javnom prostoru, public arta, kako je već nazivamo. Hvala Nataši. Jedna bitna informacija, rad je postavljen privremeno na period od 3 mjeseca, dakle od 1. prosinca do 29. veljače 2012. godine. Pozdrav za sve natječaje u vezi s grijom. Dakle, ako spije... Prava stvar, mislim, ali ne samo u tom pogledu, već ono, da li dišeš, da li zapravo uopće živiš život u ovom gradu, ono, da li te uopće ima, da li ti uopće znaš nešto o ovom tu, da li uopće poznaješ ikakav prostor. Tako da, ja razumijem u svakom slučaju porku iza sebe i ono što je, na primjer, i sama autorica ovog tijela reći. Renat, da li si ga primijetio ranije? Jesam, jer mi je ukazana pažnja milijardu puta, ali mi inače vjerojatno, na svjetlo se senzacije sam senzivan. Dobro. Podsjeća me malo na onu, kako se to zove, na stil recimo 50-60 po tipu fonta. Mislim da se radi o jednome radu koji je na neki način odlično spojio umjetničku univerzalno i urbano sa lokalnim ili razumljivim. Dakle, radi se o pitanju jezika, jednako tako kao i pitanju formalnih aspekata vizualne umjetnosti. Jedna od temeljnih zadaća projekta 1% za umjetnost je propitivanje mogućnosti implementacije regulative kako postoji u brojnim zapadnim zemljama. Dakle, mi se pritom ne zalažemo za direktno kopiranje postojećih zakona iz bilo koje zemlje, nego prilagođavanje lokalnom kontekstu. Njegova matrica na fasadi u Savskoj ulici je od Savske učinila perspektivu, od gradu dodala vertikalnu dimenziju, a sam rad provjeren na taj način bi trebao dobiti potencijal da se bori za realizaciju. A što se tiče same produkcije i poticanja produkcije u javnom prostoru, upravo je ideja Zagrebačkog fonda za umjetnost u javnom prostoru koja je nastala po ideji sličnih fondova u velikim gradovima poput New Yorka, Beča i slično. Dakle, koja bi išla za tim da se jedanput godišnje realizira minimalno, dakle, sredstva su ograničena, ali minimalno jedan rad koji bi bio, dakle, upravo kroz kvalitetno žiriranje, kvalitetni izbor lokacije i kvalitetni odnos s javnošću prilikom njegovog postavljanja i medijacije prema javnosti i javnom prostoru, bio značajno obogaćivanje grada kroz takve stvari. Uvjeren, aha, pišeš, ne, to je to ono, kako velite, da sam zdrava, da sam izašla van sa pesom i tako dalje. Jako mi se sviđa to, deca, jako. Super, jako, hvala. Meni je osobno, a gledajte što ona mene zamara, pa ja sam se cijeli dan tako naradila. Za vrijeme trajanja rada Dišeš, on bio jedini suvremeni umjetnički rad u javnom prostoru Zagreba i od njegovog micanja grad Zagreb nije dobio niti jedan drugi rad. Dakle, mi se sad nalazimo u situaciji da u Zagrebu de facto ne postoji suvremena umjetnost u javnom prostoru, osobito ne ona koja je recentno producirana. Ja bi se nadovezala i rekla da u Zagrebu trenutno ne postoji javni prostor. Mislim da se mi prvo trebamo baviti artikulacijom javnog prostora i etablirati taj javni prostor da bi se mogli baviti onda umjetnošću javnog prostora. Dobro, samo kaj to znači? Da, autorica isto se pita kaj znači. Šta vam znači? Šta vi? Šta ti misliš šta ti znači? Ne znam. Ne znam, nemam pojma. Ona još nije u mirovini, pa još nema vremena. Da, nema razmišljen. Ono što je prednost umjetničkog sadržaja u javnom prostoru je taj neselektivni pristup koji omogućava da ona subverzivno zapravo podilazi publici koja onda doživljava ili ne doživljava, ovisno o reakcijama. Dakle, čini mi se da je u kontekstu borbe za javni prostor upravo suvremena umjetnička produkcija u javnom prostoru vrlo važna, odnosno barem ima taj potencijal koji bi mogao voditi k nekakvoj društvenoj transformaciji. Jednostavne, paze, on je... Jel, Uroš, ti ako snimaš, znaš kaj, ako ne daš mi rolu za snimanje, znaš kaj, to je baš zato što je skromno, pišeš, znači ništa nije ekskluzivno, nisu ona neonska, nego obična slova, kužiš, pazi, i to je to cijeli problem u tome što je to sve jednostavno, ne? Što je meni osobno važno i zato umjetnost u javnom prostoru ili radovi u javnom prostoru su i dalje najveći izazov.
zato što je to je jedna demokratska zona, odnosno demokratski princip. Dok rad u jednom klasičnom tijelu, a to je galerija, muzej, sajam, umjetnički sajmovi itd. komunicira sa vrlo selektivnom, ja to nazivam incestuoznom publikom. Rad u javnom prostoru je dostupan svima. I to je ono što ja jako volim i zapravo kad bi me se pitalo, ja bi zapravo samo radila i djelovala u tom području. Rad Dišeš, Ana Elizabet zapravo je najrecentniji u nizu ostvarenja hrvatskih umjetnika koji koriste svjetlo kao primarni medij izražavanja, a ujedno osmišljavaju site-specific svjetlosne instalacije za grad Zagreb, odnosno za javni prostor grada Zagreba. Možemo reći da je sve počelo još krajem 60-ih, odnosno početci naše umjetnosti svjetla, od nekako kraja 60-ih i ti početci su zaista bili svjetli. Na neki način, među prvima takvim radovima nekomercijalnog karaktera, svakako su oni Vladimira Bonačića, umjetnika koji je bio član Novi Tendencija, inače fizičar na Ruđeru Boškoviću, i koji je realizirao nekoliko kompjuterski upravljenih svjetlosnih instalacija u gradu Zagrebu. Pod okriljem istog pokreta Novih Tendencija nalazimo i druge umjetnike koji spadaju u te prapočetke materijalne upotrebe svjetla u hrvatskoj suvremenoj umjetnosti. Među njima možemo spomenuti Vojina Bakića, odnosno njegov ciklus skulptura u inoksu svjetlosne forme. Također u Novim Tendencijama velikim brojem svjetlosnih eksperimenata bavio se i Aleksandar Srnec, producirajući serije luminoplastika i luminoobjekata. Na tom prijelazu 60-ih u 70-te prve svjetlosne ambijente producirali su i umjetnici mlađe generacije poput Mladena Galića i Ljerke Šibenik, beštineći tako strategije egzata i novih tendencija. Ključni događaj na početku 70-ih bila je izložba mogućnosti za 71. U organizaciji Galerije suvremene umjetnosti u Zagrebu, u sklopu koje je u našoj sredini po prvi puta produciran veći broj svjetlosnih instalacija u javnom prostoru Zagreba. Mogućnosti za 71. Su tako potpuno u duhu nove umjetničke prakse otvorile nove pravce suvremene umjetnosti, odnosno umjetničkog djelovanja u našoj sredini, a tijekom idućih desetljeća mnogi drugi hrvatski umjetnici također su usvojili svjetlo kao jedan medij izražavanja. Među njima možemo spomenuti primjerice Damira Sokića, Gorana Petercola, Ivana Marušića Klifa, Ivanu Franke, Mirjanu Vodopiju i tako dalje. Dišeš mi se čini da i prekida i stvara neku novu sliku, dakle skulpture, odnosno umjetnosti u javnom prostoru u Zagrebu, ali isto tako je i neka vrsta kontinuiteta, odnosno nastavka njezina, barem u odnosu na zagrebačku modernu ili modernizam. Ono što je važno također istaknuti je da smo mi ovim radom Dišeš htjeli smo pokazati mogućnost drugačijeg pristupa umjetničkom sadržaju u javnom prostoru. Činjenica je zadnjih 20 godina, dakle od neovisnosti zemlje, dominantna javna plastika, apsolutno anakrona, jedna od njenih ključnih karakteristika je to da se ti spomenici postavljaju, u pravilu se radi o spomenicima, na potpuno pogrešnim lokacijama, da je logika bez natječaja vrlo često, da je logika koja ide za time da se spomenici najčešće, barem u zagrebačkom slučaju, postavljaju na trgove ili ulice koje se zovu po osobama kojima se spomenici podišu, što je zapravo jedan potpuno nekritički, da ne kažem primitivni pristup. Kod nas je skulptura, odnosno umjetnost u javnom prostoru, ponajprije monumentalna, odnosno memorialna, odnosno upravo taj način kreiranja političkog više nego kulturalnog identiteta, barem posljednje dvije dekade, i možda je ova skulptura Ane Elizabet način da se naprosto ustanovi jedna nova tradicija, odnosno da se prekine ta tendencija. Ovo, Dišeš. Dišeš, da. Šta to znači? Mislim, to svijetno noću. Mene asocira na bronhi.
a diše, šta li misli na zagađeni zrak u gradu ili kako? Ali da dišemo kad prolazimo u da vam dišeš? Biva neku poruku, nešto? Pa da, ja mislim da on zapravo pita ljude di će. I da bi svako treba stati ispred i reći di će. Ako s obzirom na tekstualnost rada Ane Elizabet, nadovezala bi je na opus, recimo Barneta Naumana, odnosno Jenny Holzer, koja svojim truizmima, odnosno svojim istinonosnim rečenicama u javnom prostoru, iskazuje biografske podatke, odnosno djeluje autobiografski kao da sebe portretira, znači nadovezuje se na tradiciju portreta u povijesti slikarstva. Tu je također i Barbara Kruger koja dakle, tekstom, ali ne svjetlosnom instalacijom, ispisuje slične poruke poput I shop, therefore I am. Nauman recimo istaklo bi njegove kružne, odnosno spiralne rečenice ispisane neonom. Ima dosta takvih radova, dosta je Jennifer Holzer koja uvijek koristi tekst i riječi i sintagme koje postaju poznate. Ovdje mi se čini da imamo sreću da se radi o malom jeziku, a značajnome dijelu koji tu dimenziju propituje. Sigurno bi bilo zanimljivo vidjeti kako taj rad bi izgledao na drugom jeziku, dakle on je prevediv i što jest funkcija, što kaže Homi Bava, i jest translacija, prijevod, funkcija umjetničkog djela. Vidiš, to mi isto teško odgovoriti, ja ga ne doživljavam kao tekst, ja ga doživljavam isto tako kao poruku, ona je samo tekstualno i označena. One su isto kao i ostali radovi, došli vrlo konkretne, vrlo jasno, kao i ostale plastike. Imali su samo tekst u sebi, dakle to je sadržaj koji je možda promatraču sada jasniji. U tom smislu mi ga iščitavamo kao poruku, vrlo jasno. Za mene su ostali radovi podjednako jasni i sadržajno čisti. Tako da ti ne mogu ni na ovo pitanje zapravo bolje odgovoriti. Ni to nije tekst za mene, nije tekst važan, nije poruka važna. Dišeš. Pa ne znam, možda tipa da li zdravo živiš. Tako nešto, u tom stilu. Na manjak kisika koji imam u uredima, bar mene. Hvala. Rekla jesam, ali nišu mi znači, pa sam razmišljala zato to piše tu. Nemam pojma. Okay. Stvarno ne znam. Pa neka reklama za nešto. Si ga skužio? A nisam, nisam. Mislim, vidio sam na dije, šta je za? Nemam pojma, nije. Snima ono njega, a reći ne, ne vidi ni kurca. Ono dišeš na gore reklamu. Pa ne znam, stvarno. To je neka ekološka akcija za nešto. Ne znam zašto. Na neki način apropira jezik medija takozvanih masovnih, odnosno reklamiranja, s tim da umjesto usklično ona postavlja, odnosno ispisuje nekakvim kaligrafskim ili kurzivnim pismom ili nalik na rukopisno, jel to nekakvo pitanje, dakle ispisuje upitnu rečenicu, odnosno postavlja pitanje, a ne iskazuje neki stav ili danas navodi na već sigurna i postojeće rješenje, što je oprično zapravo tom jeziku reklamiranja i u tome je i njezina zapravo vrednota. To isto totalno ezo zvuči, ali evo ispričat ću ti pa ćemo vidjeti šta ćemo skriti. Dakle, radovi dolaze gotovi, oni ulaze u taj, kako bi ga nazvali, imaginaran prostor, tu negdje, prilike, uvijek na isto mjesto. I onda ja njih gledam i oni su završeni. Onda s obzirom na odabir, uzmem taj rad i iscrtavam ga relativno kratko na papiru, ali zapravo onda idem u fazu izrade modela i tek kada on odsjedi na tom određenom mjestu gdje stoje modeli, onda s obzirom normalno na okolnosti i mogućnost realizacije idem u veću dimenziju, odnosno realizaciju većeg rada. To je više manje princip kako radovi nastaju.
Ali me njoj muka i ne može ni izdati. Jesmo primijetili, pitamo se i velim svaki put. To mi koji dolazimo puši, da je to zbog nas. Pušite, je to zbog nas. Eto, to nam je bilo prva asocijacija. Pa lijepo. Ne svaki put se zapitan, ono kad prođem ovaj, što je pisac htio reći. Pišeš li? Pa sad, da li to nije da li si primijetio? Da, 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 naravno. Kako misliš kad to? A, pa mislim da treba probudit ljude jer je puno njih diše nesvjesno. Kad si na predavanju? Hvala Bogu. Jesam, primijetila sam i ful je zanimljiva. I ovaj, i pa sve do nedavno nisam znala što znači, ali sam na svoj stranici otkrila i super mi je spika i sve. Tako da, je to. Pa primijetila sam jer ja se često vozim tramvajem i tu je stanica i ono, i sad sam si razmišljala šta to znači, dišeš. To svašta može značiti, jel? Više struko. Jesam, svaki dan sam ovdje. Ne znam šta znači, nisam ni primijetio da kud vodi, od čega je, jel to zašto je tu, ne znam. Nisam, vidio sam, ali nisam. Mislim da je možda nekog tračana, možda i nije, možda je samo je art, nešto. Meni baš pada na pamet na celu ovu situaciju, znate, jer ostanete bez daha kad vas nešto šokira zapravo. Da li svijetli, ma pokvarenost, ma ovaj Zagreb više nije normalan. A svi su me pit, ma ovaj dišeš kaj imam ja na kući, ne? I sad su razbili, a ja gledam non stop, ali dušo, stvarno nisam primijetila da su slova, kako ti kažeš, otišla. Da, slova sam još. Što sam nesretna zbog vas. I šta ćete sad, Miškica? Skidamo ga tak i tak, tak da nemamo šta, mislim, nemamo, to treba popraviti. Ja sam duboko uvjeren da se radi o reakciji upravo na semantičko razumu dijela. Dakle, ona je i pripada naravno ovaj nekim lokalnim protagonistima koji znaju čitati hrvatski i razumjeti. Dakle, riječ dišeš sa upitnikom, rekao bih je za neke duhovna zatečenost, a za neke trigger za fizičku reakciju. Ali to govori o njima. To ne umanjuje vrijednost dijela, dapače, mislim da njegovu utemeljenost u taj prostor, rekao bih, upravo ukorjenjivost u tu fasadu čini jednom ozbiljnijom temom. Na kraju krajeva je interpretacija da je to vjerovatno snijeg, ovaj, vam reći, razbija. Jer na osnovu toga kako je plastika iznad stakla, to ja nazivam protezom, plastična kontura je isto tako pukla, zaključujemo da je ipak bio, snijeg bio taj koji je razbio. Mislim da je tata Vilma je pozdravlja puno i da ipak, s obzirom na nekakvu ovu svrhu i koju sam prošla, da ipak ona nešto znači. Znači, ipak ljudi koji to pročitaju idu i razmišljaju što je to, pa ime što je to. Pa sad, ako je bez obzira na ono svijetli, ne treba svijetliti. Uglavnom se vidi. Da. Nadam se da to nije puno koštalo. Problematično, jer to su sve riječi koje ja ne želim da idu u javni prostor. Ovo za svjetlo, kako ja doživljavam radove u svjetlu. Ovo što smo rekli da one oslabljavaju emociju, tako dalje. Normalno da je to meni isto tako važno. Ali oni su zamišljeni kao decentne, kao baš ovo što su, kažem, pomagači
ili podsjetnici. I u isto vrijeme bi je važno da oni budu i decentni, dakle da se ne nameću. I da tako reći promatrač s obzirom na svoju spremnost može komunicirati i upotrijebiti, odnosno pratiti sadržaj ili poticaj rada. Dakle, tako su zamišljeni. Da ovo kad ja kažem privatne mantre, to mi je jako patetično, to ne želim uopće ni izgovoriti. To je taj naš problem sa radom i... Ali upravo je tu ta prednost. Zato oni ne brbljaju puno, jer se ja mislim dovoljno precizni da to iskomuniciraju. Ana Elizabeth ponaprije ovim radom mislim da komunicira, odnosno poziva na tišinu protiv nekakvog brbljanja u kojem smo svakodnevno izloženi, na kojem smo svakodnevno primorani i zapravo nas stavlja u stanje pauze i koncentriranja vlastite misli i postojanja. To je nešto što mogu ne učiniti. Vidiš, šta živiš, živiš, gledaš oko sebe, kako se ja taj, ako se ja to što piš, znači da gledaš oko sebe, da si svjestan toga, da se dešava i tako. Eto došlo. To je to. Ja, eto, gledam sva žuri. Hvala Bogu. Jer ja vam sam meteoropat i onda vam ovisim, ja ak ne vidim komadić plavog neba. Iz zraku sunca ja sam gotova, ko kad se isprazni akumulator, jel tako? Jer meni je to pokretač, a ja vjerujem da je i svim normalnim, koliko toliko ljudima, i mladima i starima. Svjetlo je najbolji materijal za disanje. Meni osobno se čini da je to ekvivalent. Svjetlo i dah, da su zapravo ekvivalenti.